Dan ćemo zaključiti sa najnovijim kripto temama. Imam neki desetak vijesti, tako da mislim da je ovo četvrti video danas. Ko više broji, samo izbacujemo. Izbacujemo kod natraci. Evo inače, Bitcoin je opet malo eksplodirao gore. 21.110 dolara u ovom trenutku. Lijepo nakon onog jučerašnjeg šoka, lijepo se vratio u igru. Međutim, vijesti kao vijesti, Bitcoin gore, Bitcoin dolje, tome toliko pa sad na taj način i ne zanima koliko me zanimaju ove sve druge stvari koje se događaju, koje prenosimo tu na kanalu. By the way, sljedeći tjedan, mislim da idem u Ljubljanu, idem izvući dobitnika od one nagradne igre. Nismo to zaboravili, nego smo morali čekati da svi koji su kupili da holdaju mjesec dana. Uglavnom, Biće preko 1000 eura će neko spremiti u džep, to ćemo ići uživo izvući tamo u kriptomat. E, ima dosta vijesti danas pa ćemo krenuti redom. By the way, nemojte zaboraviti imate 20 eura bonus ako napravite account na menjašnici e, kriptomat. A mi idemo u Nigeriju, bili smo u Nigeriji već prije par dana, ali u Nigeriji su donijeli novu odluku tamo u državi. Opet su smanjili broj koliko vi da, danas ako ste tamo u Nigeriji, živite u Nigeriji, jedan ste od onih tamo koliko 130 milijuna stanovnika, mislim, koliko vi danas keša možete uzeti na bankomatu, znate koliko su im sad smanjili? 44 dolara. 44 dolara smijete dnevno uzeti i pojam kako kupiti Bitcoin od svih država u svijetu postao je najtraženiji upravo u Nigeriji. Što nam to govori? Ljudi će uvijek naći izlaz. Ljudi će uvijek naći izlaz. U ovom slučaju to je Bitcoin. A mi idemo u Španjolsku. Što ima u Španjolskoj? Opet Bitcoin. Njihova kompanija, znači Welling, to je aviokompanija, odlučila je primati Bitcoin kao sredstvo plaćanja. Tako da ovo je lijepa, lijepa vijest iz Španjolske. A pazite ovo. Svi kažu Bitcoin, financira se kriminal sa Bitcoinom i tako dalje. Ne znam da li znate, vjerojatno znate ko je u Sign Bolt jedan, mislim ono, na 100 metara rekorder, rekorder i tako dalje. Objavili su njegovi odvjetnici da mu je ukradeno sa bankovnog računa 12 miliona dolara. Nitko nije rekao da treba zabraniti dolare, je tako? Neko ukrao čovjeku 12 miliona dolara. Ajmo zabraniti dolare. Nema govora o tome a kad je nešto u kriptu, e, odmah kripto ne valja. Idemo mi dalje, idemo mi dalje, nećemo malo, nećemo puno kopati po njemu. Što, što je sad ovo? Što je sad ovo, ljudi? Znate li što je ovo? Ovo je totalni market cap. Ako se ne računa Bitcoin, bez Bitcoina, ovako, ovako situacija izgleda, ovako izgleda chart. i ljudi koji su malo dublje u ovoj priči, oni kažu da bi bilo dobro da imamo nešto u rezervi za altove, da bi bilo dobro imati nešto sitno dolara ako se dogodi e, da, da ispoštuje čart ovu ovdje situaciju pa da padne još malo e, cijelo tržište dolje pa da se dokopate dobrih altova po, po, po povoljnim cijenama. Mi koji smo prošli mjesec bili u šopingu na altovima, mi zadovoljno gledamo na sve ovo što se događa i daj Bože ako se opet ponovi, ako opet padne da dokupimo, pa vidjet ćemo. Hoće se dogoditi, neće se dogoditi, zaista ne znamo, ali eto ga... Tako je, tako je kako je. Što nam je ostalo još, Bitcoin je bio jučer vrijedni od JP Morgana, jako zanimljiva, jako zanimljiva stvar, a, a ono što možda ne znate, a, kad se spominje a, Gemini da je u velikim problemima zbog, ovo, zbog ovoga što se događa sa Genesisom i tako dalje, ovi su čini mi se otvorili chapter 11. Poglavlje prijavit će bankrot što znači da se neće to dobro pisati za minjašnicu Gemini. 900 milijuna dolara su izloženi, odnosno oni i njihovih 340 tisuća korisnika. 340 tisuća korisnika je velika, velika stvar, veliki udarac ako se ovo dogodi i možda bi ovaj trenutak mogao malo uzdrmati to tržište o čemu pričamo da bi se možda moglo dogoditi da opet imamo jedan pad i da budemo nešto spremni da ne budemo sad all in u kriptu nego da uvijek imamo nešto u stablu, nešto u dolaru i tako dalje, spremni za ovakve situacije jer Gemini uh, bi mogao to svakako uzdrmati, a pogotovo Genesis da ne pričamo. Idemo dalje. Korekcije se događaju e, i normalno da se događaju. Jučer je mnoge šokirala ona mala korekcija, pogotovo mnogi početnici u kriptu su ostali šokirani kako se sad ovo dogodilo. Međutim, želim vam pokazati kad, kad pričamo o korekcijama plo, prošli bull run. Ovo je prošli bull run u trenucima kad je Bitcoin otišao gore, bio na preko 48, 49, ovo je u ovo je na 55 tisuća gore na all time high rezultatu. Međutim, ovdje u trenutku kad je Bitcoin došao na neke 42 tisuće dolara, znači dogodio se veliki, veliki, veliki pad ovdje na 29 tisuća, znači mi pričamo o 14 tisuća dolara padu. Pa je nastavio gore i otišao je tamo gdje mu je bilo suđeno da ode. Znači, korekcije su zdrave, korekcije su, je, moraju događati i nemojte kad vidite korekciju preispitivati sebe, da vas hvata panika, da ste nervozni, što ću sad, kako ću ovo, da li ću ono, pusti! Michael Saylor je rekao davno, ako si long term investitor, ako zaista vjeruješ u Bitcoin, nemojmo lagat sebe, ako zaista vjerujete u Bitcoin, kaže, ugasite televizor. Ovo je dobro, ovo je meni sad svjetlo, ali shvatili ste. Ugasite televizor, prestanite pratiti vijesti. Ako vi mislite da će Bitcoin za dvije godine vrijediti 100.000, tisuća, pa zašto onda danas gledaš čart? Sutra, preko sutra, zapreko sutra. Živi svoj život, kupio si ga, pusti ga sa strane, nemoj ga držati na mjenjačnici. ako ćeš ga držati par godina, kupi si ledger, jednostavno možda već sutra propadne tvoja mjenjašnica, to niko ne može kontrolirati. Stavi ga na leđer čuvaj ga na sigurnom i niko živ ne može do njega i za dvije godine se vidimo. A ne svaki dan, nervozni, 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 pratimo gore, pratimo dolje. Pusti, 32% korekcija se dogodila pa je poslije eksplodirao. Bit zlato mjenjašnica, to smo već popratili jučer, oprala se velika lova, ovi su to prezentirali kao neku mega vijest i tako dalje. Međutim, ja s vama želim po, po, nešto drugo podijeliti. Zamislite vi, čovjek koji je kreirao cijelu tu priču oko te bit zlato mjenjašnice, u čemu se jučer oglasio sve službe u Americi i tako dalje, on je ovo pisao na, na, na forumu 2011. godine. Znači, prije 12 godina čovjek se sramotio doslovno, ako imalo znate išta o, o kriptosvijetu, kriptotemama, kriptovalutama, kad vidite jedan ovakav upis, jednostavno dođe vam neugodno. I onda kad trebate shvatiti da je baš taj čovjek nakon 12 godina postao vlasnik kriptomjenjačnice koja je napravila kriminala od 700 milijuna dolara, onda vam jednostavno, onda vam je ono wow. Znači on se tada čudio, nije mogao vjerovati, kaže što se dogodilo. Pogledajte ovo, pročitajte ovo i sve vam je jasno. Znači i takvi ljudi su sad uhićeni, takvi ljudi su završili u zatvoru i tako dalje. Idemo mi dalje. Ripple CEO, on kaže da vjeruje da će se tužba sa sekom riješiti najkasnije do polovice ove godine. Sad vi zamislite taj, taj neki scenarij, najkasnije polovice ove godine, znači već smo u ljetu, šesti mjesec, uh, Ripple, uh, SEC rješeno, euforija, XRP uh, gore, uh, do halvinga je ostalo oko pola godine. Um, pozitivne stvari, ode, ode, sve, strah me uopće, pomisliti što bi se tu moglo događati. Idemo dalje, Čika je spomenuo Borussia Dortmund i Coinbase partnerstvo, ovo sam ja propustio, tako da kredit, kredit za ovu vijest ide za Čiku i za grupu uh, Crypto Insider, svaka mu čast, ovo je on iskopao, a mi idemo dalje, vijest za sve Algorand fanove, ovo je jako lijepa vijest za Algorand fanove, pogotovo za one Algorand fanove koji vjeruju dugoročno u Algorand, koji kažu kao Michael Saylor za Bitcoin, sad sam kupio Algorand, sad ću ugasiti TV i neću pratiti situaciju, zato jer uh, Binance je za sve algorand holdere omogućio staking 6% godišnje, tako da isto uh, nije loše i podsjetit ću vas, nemojte zaboraviti u opisu ovog videa čeka vas link, samo taj link vrijedi 20 dolara bonus na mjenjačnici Kriptomat, a vi svakako da ne budete u ostatko, da berite još neki video koji ćete pogledati tu na kanalu, like, subscribe i vidimo se uskoro.